Pozdrav svima i dobrodošli na naš kanal. Ako ste se ikad zapitali kako koristi alate poput ChatGPT-a da biste povećali svoju kreativnost, produktivnost i doseg, onda ste na pravome mjestu. Zamislite da možete svoju kreativnost pretvoriti u plaćeni posao, generirati potpuno nove ideje, povezati se s novom publikom i proširiti svoje projekte na način koji prije nisu bili mogući. Naš tečaj dizajniran je tako da vas nauči kako koristiti ChatGPT i mnoge druge AI alate za kreiranje nevjerovatnog sadržaja. Bilo da ste potpuni početnik ili želite unaprijediti postojeće vještine, ovaj tečaj je savršen za vas. Pomoći ćemo vam da shvatite i iskoristite snagu umjetne inteligencije na način koji najbolje odgovara vašim potrebama za rast produktivnosti. ChatGPT vam pomaže optimizirati svakodnevne zadatke i kreirati personalizirane planove i rasporede. Naučit ćemo vas kako generirati relevantan sadržaj, kreirati oglase, newsletter i medijske kampanje za vaše marketinške napore. Poboljšat ćete svoje komunikacijske liderske vještine uz personalizirane i povratne informacije koje možete dobiti koristeći ChatGPT. Također ćemo vam pokazati kako koristiti glasovne alate za generiranje govora, kako klonirati vlastiti glas, pa čak i kako stvoriti AI avatar koji prezentira umjesto vas. Otkrijte moć Midjourney-a za kreiranje nevjerojatnih slika koje odražavaju vašu kreativnost, kao i Daily 2 koji vam omogućuje stvaranje jedinstvenih vizuala. Osim toga, naučit ćete kako iskoristiti AI za brendiranje i kreiranje vizualnog identiteta, koji će vas izdvojiti konkurencije. Naš tečaj je namijenjen svima. Bez obzira jeste li poduzetnik, student ili marketinški djelatnik, naš tečaj nudi nešto za svakoga. Ako želite unaprijediti svoje vještine i iskoristiti snagu AI-a, ovo je idealan izbor za vas. Zašto odabrati naš tečaj? Pa nudimo sveobuhvatan vodič kroz svijet umjetne inteligencije, koji će vas osposobiti da maksimalno iskoristite sve prednosti AI alata. Ovaj tečaj će vam pružiti najnovije alate, vodiče i resurse koji će vam pomoći u povećanju produktivnosti. Ovaj tečaj obuhvaća sve, od osnova do naprednih tehnika korištenja ChatGPT-a, generiranja koda, vizuala i stvaranja različitih vrsta sadržaja. Sve je pokriveno. Ovaj tečaj je vaša prilika da naučite kako automatizirati zadatke, poboljšati kreativnost i stvoriti sadržaj koji privlači pažnju. Ne čekajte, pridružite se našem tečaju već danas i otključajte nevjerovatne mogućnosti umjetne inteligencije. Kliknite na link ispod u opisu videa i prijavite se kako bi započeli svoju AI avanturu. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Ako vam se svidjelo, ne zaboravite preplatiti se na kanal, ostavite like i podijelite video sa svojim prijateljima. Vidimo se na tečaju. Pozdrav!